a na bojište zvano Hrvatska glazbena top lista uključio se Imoćanin Ante Keš sa svojim novim albumom Zločko, a ne zločinac. Predstavio ga je u centru Adventskog Zagreba i to konobareći. Kako mu stoji tacna u ruci, provjerila je Nives Polovina Barun. Znam da bit će pretečno vedro, pretečno vedro, Bakula je rekao, Bakula je... Hit u kom je opjeva meteorolog za Antu Keša očito bio pogodak u sridu. Pjesma se vrti po radijskim postajama, a bogme novi album zanimljivog naziva. Zločko, a ne zločinac. Ja sam jedini reper koji nema pisme bez harmonike. Ja sam jedini reper koji ne repa o nekim socijalnim temama. Ja se uglavnom zafrkajem. Nisam zbog toga zločinac, nego zločko. To je poanta i jasna aluzija na imenjaka i prezimenjaka. Aludira Ante na generala Antu Gotovinu. Poput njega i on je zvijezda u svom kraju. U Imotskom nema kuće iz koje se reče njegova glazba. I baš zato u gotovo svakoj pjesmi spominje svoju rodnu grudu. Ono kad recimo u društvu, kad kažeš odakle si iz Imotskog, nema niko ko će reći aha dobro, nego ili će reći o kralju, ili će reći ajme majku, amo ća. To sam mu ja baš isto rekla, ono, ima li jedna pjesma u kojoj ti ne spominješ nešto iz svog kraja, a na kraju ispada, ja kažem, ti stvarno iz Imotskog? Pa da jesam, ono, gdje se rodio? Rodio se u Imotskom, ali došao je vrlo kao mali, ja mislim u Zagreb. A da je pravi vrijedni Imoćanin dokazuje Ante uzevši konobarsku tacnu u ruke. Osim albuma, svi su tako dobili i kavu s potpisom Ante Keša. Nije da se ja sad krevelji 0 do 24, ali ono što ja znam, nekako meni je žal ljudima davat nekakve teme koje će ih ono zakopat, zavidati, koje će im reći da ono sutra ne postoji. Iza svakog uspješnog muškarca stoji žena koja pazi na sve, pa je tako i kod Ante. Supruga Tina njegova najveća podrška. Iako su se ovog ljeta vjenčali, o bračnom statusu baš i ne voli pričati. Možda zato svoju ljubav otpiva u nekoj novoj pjesmi. Kad naraste piću djete, kad oblaci prije... A pjesmo...